Odluka se ovdje još uvijek čeka, kao što si rekla, braća Mamić, dovezena su ovdje na sud prije nekih sat vremena, stigli su ovdje njihovi odvjetnici Čedo Prodanović i Jadranka Sloković. USKOK je za braću Mamić zatražio istražni zatvor zbog mogućnosti utjecaja na svjedoke i mogućnosti ponavljanja kaznenog djela i sada se čeka odluka suda o istražnom zatvoru. Ukoliko sud odluči da bi trebali biti zadržani u istražnom zatvoru, njihova sljedeća adresa je Remetinec. Istražni zatvor je izgledan, čini se, za braću Mamić s obzirom da je već određen i za poreznika Milana Pernara i za Damira Verbanovića. Što se tiče jamčevine, odvjetnica Zdravka Mamića Jadranka Sloković još jučer je izjavila kako će odluku o tome donijeti danas kada vidi što će se danas sve ovdje događati. Posjetimo, braća Mamić jučer su ispitana i odbacili su sve optužbe kojim se stavljaju na teret. Ostaćemo ovdje i pratiti danas bivanja.